Dobar dan svima. Dakle, kolegice su rekle većinu i naših argumenata i naših zahtjeva. Ja bih s ovoga mjesta samo podsjetila još jednom koje su posljedice restriktivnih zakona o pobačaju ili nepridržavanja zakona, eventualno. Dakle, u Poljskoj, Anjačka T. nosila je blizance, jedan plod je odumro, nisu dozvolili prekid trudnoće, 7 dana, odumro je drugi plod, čekalo se još 2 dana do izvršenja prekida trudnoće, Anjačka T. umrla je od posljedica septičkog šoka. Mi ne želimo i učinit ćemo sve da se takvi slučajevi ne dogode u Hrvatskoj. Mi tražimo samo poštovanje zakona koji je sada na snazi. Mi tražimo poštovanje Ustava i Ustavnog suda koji je donio odluku 2017. da se mora izraditi novi zakon. Rok je bio 2 godine, 2019. Sada smo u 2022. Ničega nema. I zbog toga smo potpisali zahtjev za uvrštenje na dnevni red Zakona o reproduktivnim pravima koji je izradio SDP. Svim srcem ćemo ga braniti zato jer smatramo da, ne samo smatramo, nego se i borimo i borit ćemo se da pobačaj u Hrvatskoj mora biti siguran, legalan, dostupan, besplatan, na dodaću i bezbolan. Jer svi mi znamo primjere iz hrvatskih bolnica gdje se pobačaj do 10. tjedna izvodi bez anestezije. Sve uprave, sve vlade, lokalne i državne, imaju zadatak i obavezu po zakonu sadašnjem omogućiti ženama pobačaj. Mi priznajemo priziv savjesti, ali isto tako dužnost svih uprava je da taj pobačaj bude osiguran bez obzira na priziv savjesti. Podržat ćemo ovaj zakon, podržavamo ovu inicijativu, branit ćemo zakon sutra svim srcem zajedno sa našim kolegicama i kolegama. Zahvaljujem.